Словацка случа Бог да свршил там свет и отдал нас нашу дома живота с познанием с Отецем. Yeah.
sve taj život se posvećuješ i neprestano obikaš svoj narod, da od istoka slučata do zapada prinosi čistu žrtvu i nebo Tvome. Svete svijet, molimo, Gospodine, odnosi se ti misli tuko posvjetno je dar, gdje ti nosimo za žrtvu i prinos, da postane tijelo i kad Tvoga Sina, Gospoda naših i Tvrtista, da bi Tvoje slavi ova obrazila. Ove noći, kada ju predamo u cerku koje zapali, treba osnovi razlogi komitare očenicima s kojim doleći. Uzmite i jedite od ovog vasa, ovo je moje tijelo koje su se za vas prvi. Isto tako pošto večera što se kade, što bi zapali, pokupali su jedan očenicima s kojim doleći. Uzmite i pijte za ga svoje, ovo je kažno krvi, mnogo je veće od saveza, to će se pronuti za vas i za sve ljude da opušteni grijeha. Ovo očinite, tako da se pomoći. Tajna vjere. Da li mi je ministro, kako da je moja,
как он предложил. Thank you.
Otac i Sin, Duh Sveti. Amen. Idite u mir. Amen.